se njegovih djela tiče, ovo je jedan dio, ovo je zapravo samo jedan opus njegov, ali iz toga opusa može se iščitati zapravo da je to jedan vrijedan slijed nečega od početka, od kad je krenuo ovim lijepim umjetnostima i likovnim vodama, on je zapravo došao do ovoga trenutka i znam da to nije sada, da to nije nešto na čem će stat, nego će on vjerojatno nastaviti dalje. Potica je, kao što ste mogli vidjeti, nalazi u vodama Bosuta, u lelujavim žitnim poljima, u drvetu, u raznim stablima. Ja se sjećam jedne njegove slike prekrasne koja je bila bačena, gdje ljudi nisu uopće shvatili o kakvoj se vrijednosti radi. Jedna uljana njegova slika, sva je bila plava i zelena. Prekrasno. Ja sam bila toliko sretna da sam mogla za vrlo male novce od tih ljudi uzeti tu sliku i neću nikad zaboraviti kaj njihov izraz, gdje su oni zapravo bili kao olakšani što više nemaju tu sliku. Ljudi ne shvaćaju koje su vrijednosti u tim jednostavnim potezima, koliko je to reducirano, koliko je to zapravo olakšano, koliko je sve odbačeno što nije potrebno. I ostaje jedan simbol, ostane zapravo jedna jednadžba nečega što je taj umjetnik sebi zamislio. A zamislio si je da u jednom skladu, u kombinaciji različitog materijala i sa minimalističkim bojama, postigne zapravo jedan veliki efekt. Ja se nadam da će Dejan uskoro doći kući i da će čuti kako smo ga ovdje slavili i kako je sve lijepo proteklo. I drago mi je da ima svoje poklonike i da ovaj lijepi grad koji inače njeguje kulturu ima ovakvu jednu izložbu i voljela bi da i drugi koji nisu danas tu dođu i pogledaju u tišini, u miru, u nekakvom spokoju, jer ta djela odišu nekakvom blagošću, nekakvom ljubavlju, nečega s nečim što nama zapravo jako treba. Hvala vam lijepo. U svojim dnevnim obvezama proglašavamo ovu izložbu otvorenom.